Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas želim popričati o jednoj najčešćoj klopci kada se govori o manifestiranju. Prije nego što krenem s tim, reći ću samo da držim treninge ja na jedan, radim poslovna savjetovanja i imam predavanja srijedom. Sve imate opise dole u videu, ispod videa. Ok, koja je najčešća zamka? Neville je rekao da trebamo napraviti neku pretpostavku i ostati uvjereni dok se ne pretvori u činjenice. I što se onda dogodi kada mi idemo to raditi? Najčešće. Stavimo nekakvu pretpostavku, ne znam, recimo za novac. Ajmo reći da ste u nekoj financijskoj krizi i treba vam što hitnije novac. I vi sad kažete, onak najjednostavnije, zašto se ja osjećam tako mirno, zato jer znam da mi svaki dan pristiže novac. Ili zašto se osjećam tako opušteno, jer imam love na računu. I ok, to je super pretpostavka. Ali, pazite se zamke. Znači, ona priča koju pričate svaki dan će se kreirati, a ne misao koju ste tek počeli ukucavati u svoju podsvijest. Što to znači? Pazite na svoje ponašanje tijekom dana. Ako vi već neko vrijeme imate izazov sa novcima, vi imate svoju određenu priču. Znači, tijekom dana vrtite misle o tome gdje ste potrošili novac, koliko će vam novaca doći dnevno, kakva je financijska situacija u Hrvatskoj, u svijetu, kakva je situacija sa, ne znam, pandemija, što god, nije bitno. Znači, vi vrtite konstantno neki film. I onda izvučete najbitnije postavke i kada nekog sretnete, najčešće pričate, a joj, ne znam kad će mi plaća, ili a joj, kasnije mi plaća, ili ko zna kak će biti za 2-3 mjeseca. Znači, vrtite određenu priču već neko vrijeme. Dok na ovu novu priču vrlo vjerojatno zaboravite. Znači, nemojte se dati uhvatiti u klopku. Uzmite svoju pretpostavku i kada god vam padne na pamet, neka negativna priča sa novcem, sjetite se. Znači, počnete razmišljati, Isuse, kako ću platiti? Ne. Zašto se ja osjećam tako opušteno, znajući da na računu imam novaca? I tako svaki put. Ako osjetite da vam ide strah ili da ste nervozni, ili da jednostavno je to jače od vas, recite ok, imam ljudski moment, da, strah me, da, ljuta sam, da, nesigurna sam, da, nemam love, ali, znači mijenjamo priču, ali to ne znači da se moja želja neće ostvariti. Ili da situacija je takva kakva je, ali ja sam promijenila priču, stoga znam da ću dobiti ono što želim. Evo, to je bio kratki podsjetnik. Nemojte se dati uhvatiti u zamku starih priča. Znači, priča o novcu nije samo ono što ste vi postavili sebi kao novu budućnost, nego sve ono što se oko novca vrti. Pripazite na one sitne detalje kada, recimo, shvatite da morate djetetu ili sebi ili nekome kupiti hitno nešto i kratki ste sa lovom u tom trenutku. Pripazite koji će vam se misli početi vrtiti u glavi i brzo ih presretnite. Ok, tako je kako je. Ljuta sam zato jer ne mogu to se priuštiti, ali promijenila sam priču, stoga znam da će se moja želja ostvariti. Evo, toliko kratko o tome. Vidimo se sljedeći put i uživajte u danu. Ćao!